Imam li dozvolu da od vaših videoklipova pitanja i odgovori pravimo isječke? Ako se to radi dobro namjerno i ako se režu pitanja i odgovori koji mogu ljudima koristiti, inšala vizna u tome nema ništa sporno, linsan treba da se boji Allah wa taala da mu njegova namjera bude iskrena, da želi da ljudima omogući u nekoliko minuta da čuju nešto što je korisno, tako da sve što je rečeno, sve što je snimljeno, sve što je ošlo u eter to je dostupno ljudima, a insan znači ako to lijepo izreže i želi da ljudi se okoriste, mi nemamo ništa protiv toga, samo čovjek mora paziti da ne bi došlo do zloupotrebe takvih stvari.